Lijep pozdrav, ovdje Toni Milun i u ovom videu objasnit ću gdje pronaći kako koristiti kalkulator koji će vam pomoći procijeniti što ako vam kamatna stopa naraste ili se smanji u budućnosti, kako će se to odraziti na vaš anuitet. Link za kalkulator nalazi se u opisu ovog videa na YouTube-u ili, ako ga ne možete pronaći, evo vam detalj. Idete na stranicu smilunondomiliona.hr, pa kliknete ovdje ne na kalkulatori nego na video zapisi, klik, potom na krediti, klik, potom sve o kreditima, klik, i tu imamo tri videa, pogledajte ovaj treći, kreditni kalkulator, kliknite na njega, i ovdje piše kreditni kalkulator 10, vidite ovu narančasto, e tu kad kliknete lijepo mi se skine kalkulator, otvorimo ga. Evo ovako izgleda kalkulator, autor sam ja i moj student Leon Vlašić, pozdrav Leon. Tu su vam upute, dobro ih proučite. Vi unosite samo ova žuta polja. Što trebate unijeti? Pa da biste mogli unijeti podatke, vi trebate imati jedan izvještaj. Evo primjer jednog izvještaja iz jedne banke koji je jedna osoba dobila na kraju 12. mjeseca. Kaže ovako. Iznos kredita u eurima 81.685,71 euro. To je stanje duga u tom trenutku. Uopće nije bitno je li iznos u eurima ili kunama, to sada nije bitno za ovaj kalkulator. Ukupan broj obroka 294, to znači da osoba treba platiti još 294 mjesečna anuiteta, odnosno obroka. Iznos je 437,60 eura, metoda proporcionalna. I ovo je bitno, nominalna kamatna stopa 4,03% promjenjiva. I vi uglavnom uz ovaj izvještaj u stanju, vi dobijete i tablicu nekad posve do kraja koliko će iznositi otplate po kojem mjesecu, a recimo neke banke daju samo za recimo prve dvije godine. Nije bitno, imamo dovoljno podataka. Da biste znali dobro koristiti kalkulator, ono što je bitno je da shvatite o čemu se ovdje radi, pa ću ja sad ukratko objasniti. Svaki izvještaj od svake banke izgleda ovako, samo što su možda stupci u nekom drugom poretku i možda nazivi nisu posve identični. Evo ovdje se broje razdoblja od 1. do 294. Datum kad kredit dolazi na naplatu, to je u drugom stupcu. Iznos obroka ili anuiteta. Vidimo da ako kamatna stopa ostane ovih 4,03%, da će iznos obroka biti svaki mjesec po 437,60 eura. Taj anuitet koji plaćamo sastoji se od dva dijela. Plaćamo dio glavnicu, a dio kamatu. I sad ovaj iznos glavnice možda vam se može zvati otplatna rata ili otplatna kvota. I ovdje, znači u anuitetu koji se plati 1.1.2022. 163,61 euro otpada na otplatu glavnice, a ostatak je kamata 274,29. I kad osoba plati taj anuitet, stanje duga nakon tog plaćenog anuiteta će biti 81.512,40 eura. U drugom mjesecu plaća drugi anuitet, ponovo 437,60, od toga glavnicu 163,85, 273 je kamata, a ovih 81.348 kako se dobilo? Da se prethodno stanje nepodmirene glavnice, odnosno duga, 81.512, umanji za ovaj uplaćen iznos glavnice 163.85 i to je to. Ako želite znati koliko je stanje vašeg duga, znači pronađite ovaj stupac ili stanje duga se zove ili nepodmirena glavnica i to vam je zapravo najbitnije. A sad pogledajmo kalkulator. Mi ovdje sada trebamo upisati stanje našeg kredita. Možemo jednostavno prepisati stanje iz ovog kreditnog izvještaja. Znači, stanje duga bilo je 81.685,71. Broj mjeseci do kraja otplate pisalo je 294, a pisalo je da je godišnja kamatna stopa 4,03%. To sam sve upisao i kalkulator je automatizmom, pogledajte, izračunao mjesečni anuitet i dao je doslovno istu ovu tablicu kao što ste vi dobili od banke. Ako ste vi imali kredit vezan za 6-mjesečni Euribor, onda je krajem 12. mjeseca do danas, do negdje sad 6. mjeseca, Euribor već narastao za nekih 0,6 postotnih bodova. Znači možemo očekivati da će nam kamatna stopa narasti negdje na
4, recimo 6, možda čak i 4,70%. Kako vi možete procijeniti šta će se dalje događati? Gledajte. Znači, nakon 6 uplaćenih obroka, evo, vi ste uplatili svoj mjesečni anuitet na vrijeme, vaše dugovanje je 80.687.61. Pogledajmo u kreditnom kalkulatoru, to je tu. I sad jednostavno, od 7. mjeseca nadalje, očekujemo da će kamatna stopa biti možda za 0,6 postotnih bodova veća. I neće više biti 4,03, nego 4,63. Samo upišite u kreditni kalkulator tu. Automatizmom vam se sve računa. Sljedeći anuitet će biti onda 464,56 eura. Vidimo da je to porast od nekih 27 eura. Evo, tome služi ovaj kreditni kalkulator. Ako slučajno Euribor naraste za još pola postotnog boda, znači negdje u 13. mjesecu nek naraste na recimo 5,1. Da vam kamatna stopa bude 5,1, odmah možete vidjeti što će vam se događati. Evo, tome služi ovaj kalkulator. Isto tako, ako vi imate mogućnost otići u neku banku i dobiti nižu kamatnu stopu, pogledajte. Vidite da vam neka banka nudi 3,2 kamatnu stopu. Recimo da je to sad u sljedećem mjesecu, upišite samo ovdje 3,2%, enter i pogledajte. Već sljedeći mjesec dobit ćete anuitet od 401,74 eura, znači ušteda 36 eura mjesečno. Tu je do kraja napravljena otplatna tablica, sve se lijepo vidi. Evo, vidimo, do kraja. I ovdje vam piše koliko će biti ukupno uplaćeno za kredit i kolike su ukupne kamate. Nadam se da će vam ovaj kreditni kalkulator biti od koristi i da će vam pomoći u donošenju ispravne odluke, refinancirati kredit ili ne. Ako vam je sadržaj bio koristan, podržite nas lajkom i pretplatite se na kanal.